I sad recimo nakon desetak minuta šetnje, koji dio ruke te najviše boli? Zlob. Mi se umorila. Da. Što se zove? Aj, sad ćemo to riješiti. Gledaš naprijed? Je lakše tako hodati? Jasno. Yeah. Da. Kakav je osjećaj? Kakav je osjećaj? I nećemo pričati s njim da ga ne uzbuđujemo bez veze. Okej. Gledaš naprijed? Neće sad preskočiti. Gledaš naprijed. Nije problem ako on će vidjeti pse, on će vidjeti mačke, on će vidjeti šta god. Samo je bitno da on ne reagira, nema potrebu. Eto kako je bila ova druga šetnja. Lagano. Lagano. Da, ja sad stignem pravi ruke i vidim koji što da izbrči to cvijeće. Ja vam cvijeće, onda ja popravim. Sada hodate. Super. Odlično. Bravo, Mimo.